Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Ministar Butković posjetio autobusni pogon ZET-a u Podsusedu. Zaista veliki trenutak je za tu tvrtku. Dodjela nagrada i priznanja najboljim sportašima, sportskim ekipama, zaslužnim sportskim djelatnicima i kolektivima grada Svete Nedelje. Čak smo sudjelovali u prvoj hrvatskoj judo ligi. 28. redovna izvještajna sjednica Zaprešićke HVIDRA-e. I oni se jako trude, jako vode brige, bar ja tako mislim. Održana završna konferencija projekta veleučilišta Baltazar Adam Krčelić i grada Zaprešića. Ništa nije bolje za razvoj neke sredine nego sprega obrazovanja. U autobusnom pogonu ZET-a u Podsusedu održala se konferencija za medije na temu nabavke 20 novih autobusa isporučenih u sklopu projekta Nabava 65 autobusa za ZDO. Riječ je o projektu koji se sufinancira od strane Ministarstva mora, prometa i infrastrukture u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija. Imamo jednu zaista prekrasnu prigodu se okupiti i obilježiti jedan vrlo važan dan za ZET. U svakom slučaju, poštovani ministre, poštovani gradonačelniče, poštovana gospođo Perić, dragi gosti, uzvanici, prijatelji, i još jednom vam želim dobrodošlicu u ZET povodom ovog značajnog događaja za našu tvrtku, naravno za grad Zagreb i sve naše građane. Izuzetno mi je evo zadovoljstvo da danas završavamo jedan projekt nabave 65 autobusa za ZET sa ovim zadnjim kontingentom autobusa koji su isporučeni, 20 zglobnih autobusa marke Mercedes-Benz tipa Staro G, nekoliko tehničkih podataka, 89 stajaćih mjesta, 41 sjedeće mjesto i ukupno u nekakvoj ukupnoj vrijednosti od 9.176.587 eura. Riječ je dakako o zglobnim autobusima koji su nam nasušno, rekao bih, potrebni, jer zahvaljujući tom svom velikom kapacitetu njima se opslužuju najopterećenije i najfrekventnije linije u gradu Zagrebu. Kao i ona prethodno isporučena vozila, ova su isto tako opremljena svom najmodernijom opremom koju danas u toj kategoriji vozila možemo naći, dakle i pristupnim platformama za jednostavniji i lakši ulazak osoba sa invaliditetom, video nadzorom i naravno potpuno klimatizirana. Zahvaljujući tome, dodatno se postiže kvaliteta usluge javnog gradskog prijevoza u Zagrebu, kao i perspektive naravno udobnosti i sigurnosti putovanja, što su nama prioriteti, kao i podizanje ekoloških standarda, s obzirom da su autobusi opremljeni motorima najviše Euro 6 norme koje i zadovoljavaju te najstrože ekološke standarde. I prije nego što smo došli na vlast, na nama je bilo da ga završimo, da osiguramo sufinanciranje iz gradskog proračuna, budući da većina novca je povučena za ove autobuse iz EU fondova, ali dio je trebalo naći novac i u gradskom proračunu za PDV, i za pet koji je neprihvatljiv trošak i isto tako za 15% sufinanciranja, jer 85% čak novca je povučeno za ove autobuse iz EU fondova. U tom smislu ovo su najmoderniji autobusi Euro 6 norme kad govorimo o dizelu, znači o autobusima na dizel. Međutim, isto ću to tako reći i ovaj put, bez obzira što su najmoderniji, imaju najmanje emisije za lokalno zagađenje, najmanje emisije što se tiče stakleničkih plinova, oni su zadnja tura koju ZET nabavlja na konvencionalna goriva. U tom smislu, znači, sljedeći obnova voznog parka, sljedeći autobusi koji će ZET kupiti će biti na obnovljive izvore energije, vjerojatno vodik ili na električnu energiju, to ćemo još vidjeti u suradnji sa ministarstvom. Zaista veliki trenutak je za tu tvrtku, jer smo zaista u posljednjih nekoliko godina, točnije od 2019. godine, nabavili ukupno 109 novih autobusa. Ja mislim da je to zaista hvale vrijedan projekt, pa i ovaj posljednji koji uključuje 65 novih autobusa, danas je 20 posljednjih iz ovog zadnje kontingenta. Veseli me
da smo evo prošli tjedan imali sastanak sa gradom Zagrebom, sa gradonačelnikom i njegovim suradnicima u ministarstvu. To su sastanci koji se već događaju na mjesečnoj razini, gdje zaista nastojimo sve ono što je na raspolaganju u ministarstvu i s čime mi raspolažemo kao ministarstvo, to je dodjela europskih sredstava, što kroz koheziju, što kroz nacionalni program oporavka, da se zaista sagledaju ozbiljne potrebe u gradu Zagrebu, kada je riječ ne samo o nabavci novih autobusa i tramvaja, gdje smo evo u prosincu potpisali ugovor o bespovratnim sredstvima za nabavku novih 20 niskopodnih tramvaja, nego i po pitanju infrastrukture i budućih ulaganja u gradu Zagrebu, pa se tu naravno spominje u nekoliko bitnih projekata, a to je spoj sa zračnom lukom, sa novom prugom, to je naravno novi ulaz u grad Zagreb, Sarajevsko, o kojem ste nešto i čitali ovih dana, ali to su sve projekti koje grad Zagreb priprema, koji su u ozbiljnoj fazi, da tako kažem, pred realizacijom, i mi ćemo kao ministarstvo, odnosno Vlada Republike Hrvatske, takve i slične projekte uvijek poduprijeti. Održana je dodjela nagrada i priznanja najboljim sportašima, sportskim ekipama, zaslužnim djelatnicima i kolektivima grada Svete Nedelje za 2022. godinu. Najboljima su nagrade uručene za sportska ostvarenja, stručni rad te za zasluge u promicanju sportskog ugleda grada. Nagrade za sportaša godine grada Svete Nedelje u 2022. otišle su u ruke Tajane Vojvodić iz autokarting kluba Sveta Nedelja, koja zbog sportskih obveza nije bila u mogućnosti primiti nagradu, te Bruni Stojanoviću iz Kyokushin karate kluba Domenika. Lijepo je znati da se moj rad vidi, isplati, da ljudi opažaju, i u svakom slučaju velika čast. Ajmo izdvojiti neke rezultate iz 2022. na koje si ponosan i zbog kojih si dobio. Pa ponosan sam na turniru u Sloveniji na kojem sam bio prvi, na turniru u Mađarskoj, na turniru u Hrvatskoj, klub Domenike, na Hungarian Open u Mađarskoj isto, na Katana Cup koji se opet u Sloveniji dogodio, bezbroj njih ima, stvarno ovih par bi izdvojio čisto radi reda radi. Najbolji sportski kolektiv, nogometni klub Sava Strmec, ima sjajnu godinu iza sebe. Mislim da se svi možemo složiti, 2022. je vjerojatno i jedna od najuspješnijih godina u povijesti kluba. Znači od davne 1947. Od najmlađih kategorija, pa evo kao što je bilo spomenuto i do samih veterana. Ne? Ono što posebno valja istaknuti, znači, je taj uspjeh seniorske ekipe, znači, gdje je ostvaren ulazak u ligu više, znači u treću nogometnu ligu Centar. I ono što smo evo nakon nekoliko pokušaja prvi put i te evo već legendarne 22. godine uspjeli ostvariti, znači osvajanje kupa Zagrebačke županije. Znači kad se pogleda da su tu i neki treći ligaši prisutni, osvojiti takav kup doma na našoj Lazini je stvarno nešto neponovljivo za sada. Nadamo se isto tako i budućnosti, da. U judo klubu Sakura trenira velik broj mladih talentiranih sportaša, koji su mnogi nagrađeni, a njihove kadetkinje najbolja su ženska ekipa do 18 godina. Evo ga, judo klub Sakura ponovno među ovim najviše osvojenim nagradama. Ove godine smo ih osvojili sve ukupno 6. Zaista impozantne rezultate ove godine imamo. Čak smo sudjelovali u prvoj hrvatskoj judo ligi. U muškima smo osvojili drugo mjesto, kao i u ženama drugo mjesto. U kadetskoj ligi su cure osvojile prvo mjesto, tako da evo ga, što se i ekipnih rezultata, iako je to individualni sport, ipak imamo, znači, i tu rezultate. Grad Sveta Nedelja dobro surađuje sa sportskom zajednicom, a prošle godine grad je osmislio strategiju razvoja sporta, što je ključan dokument u sljedećem razdoblju pred gradom po pitanju sporta. Kroz tu strategiju želimo vidjeti kako stvarno rade udruge, koje su potrebe udrugama, kako im možemo pomoći, i na kraju definirati infrastrukturne projekte kako bi mogli što više iskoristiti fondove Europske unije i poboljšati infrastrukturu na području grada Svete Nedelje. Mislim da sportska zajednica grada Sveta Nedelja i naše sportske udruge itekako imaju razloga biti zadovoljne. Ali kao što ste i sami rekli, novaca nikad dosta, međutim tu postoji jedna druga stvar, to su, koja se sad otvara ne samo našim sportskim udrugama, nego i svim sportskim udrugama, posebno amaterskim, a to su
različiti europski fondovi gdje dakle, sve lakše i sve više će udruga dolaziti do dodatnih izvora financiranja. Ovdje bi također spomenuo, postoji još jedan izvor financiranja zapravo bez kojega ne može ni jedna sportska udruga, posebno amaterska, funkcionirate, to su lokalni sponzori, donatori, pa ćete evo vidjeti večeras, Sportska zajednica grada Sveta Nedelja je prepoznala to i večeras ćemo odati određenim sponzorima priznanje u ime svih drugih sponzora. Znači, s njima je lakše, bez njih bi bilo puno teže. Puno udruga na području grada i kolaci dijeli na puno gladnih usta, kako bi to rekli, a cilj je da ne dobiju svi nešto, ne dobiju stvarno oni koji moraju dobiti, odnosno te služuju dobiti, a oni koji slabije rade uvijek imaju vlastite izvore financiranja, uvijek imaju i potencijalne sponzore, pa nakon što ostvari nekakav rezultat ili pokažu nekakvu prosperitet, naravno će biti nagrađeni i od strane grada. Sveta Nedelja će uskoro u Strmcu dobiti još jednu dvoranu koja će biti od velikog značaja za sportaše s ovog područja, dok je još jedna u Kerestincu u planu. Velika pomoć klubovima i sportskim udrugama je svakako i činjenica da su im termini za korištenje dvorana besplatni. Ogranak HVIDRA Zaprešić održao je svoju 28. redovnu izvještajnu sjednicu. Već tradicionalno na sjednici je predstavljeno sve odrađeno u protekloj godini, kao i planovi za tekuću godinu. U Zaprešiću održana redovna izvještajna sjednica Ogranka gradske HVIDRA. Na sjednici su osim članova sudjelovale i prijateljske udruge, kao i sam gradonačelnik gospodin Željko Turk. Pa ništa, evo, na ovoj skupštini mi ćemo izvijestiti ljude što se tiče, znači, koje smo aktivnosti imali u ovoj godini, odnosno od prošle godini. Podnesemo izvješće financijsko i uglavnom šta se radilo ove godine i da ljudi znaju šta i šta nas čeka za sljedeću godinu. Pa moja udruga i HVIDRA, inače svi branitelji, jako dobro surađujem, ja njih smatram da su to moja djeca. Eto, čast mi je kad mogu se pojaviti jer mi je zdravlje malo dozvolilo da dođem i danas, pa dok mogu ja ću dolaziti. A prije svega jasno da čestitam evo 28. obljetnicu, dakle posjeta HVIDRA u ovom obliku kao što je danas. Ono što je vrlo vrijedno reći da je naša HVIDRA puno više od udruge ili zajednice. Ja bih rekao da je to je jedna nosiva i stožena organizacija naših hrvatskih branitelja, jasno uvažavanje svih ostalih, ali nema zapravo gradske manifestacije, nema gradske inicijative, nema nijedne akcije kada je riječ ili humanitarnog ili nekog drugog karaktera da nema HVIDRA. To dovoljno govori samo o sebi. Oni su bili ti koji su bili prvi u ratu, a zajedno s nama danas i u miru. To je primjer kako surađuje lokalna zajednica i naši hrvatski branitelji na čast kakva Zaprešića, a vjerujem i šire. Na sjednici je predstavljeno sve što je prema planu odrađeno u protekloj godini, a gradonačelnik se osvrnuo i na daljnju financijsku potporu od strane grada. U sve one prepreke koje smo imali, još uvijek je COVID trajao, HVIDRA odradila uglavnom 100% svoje planirane aktivnosti. Bili smo čak i humanitarno uključeni i na svaki način koji smo mogli. Sve smo pokrili što se tiče sa gradom, polaganje vijenaca i sve ostalo. Znači, HVIDRA je odradila onaj dio koji je trebala, ali nešto u smanjenom obliku. Jasno, i svake godine i kroz financijska sredstva koje su ove godine, čini mi se, 88.000 kuna, je neki naš mali znak pažnje kojim uvažavamo rad naše zaista složene organizacije. Vjerujem kako danas, tako i sutra. Zaprešićka HVIDRA posebno je poznata po svom angažmanu u humanitarnim akcijama, pa sve do pružanja raznih vrsta pomoći pri elementarnim nepogodama. Tako smo imali prošle godine isto tako i poziva od načelnika Dubravice da treba riješiti jednu kuću, ali kuća je bila od našeg člana koja je izgorjela prošle godine, da on nema financije i ovo da to riješi. Došlo nas 10-12, koliko nas je došlo, mi smo to riješili u jednom danu.
nismo samo mi, čak smo imali i prijatelje i ovi koji nisu naši članovi, ali su se uključili u taj dio. HVIDRA je ta koja se odaziva na svaku pomoć bilo kome treba. Ko se pozove na HVIDRU, ko poziva HVIDRU, grad, bilo ko, mi dođemo koliko možemo. Financijski puno ne možemo, ali pošto jesmo i mi invalidi, sve smo stariji svake godine, znamo i sami, evo ljudi nam umiruju, starimo, ali koliko možemo, pomažemo ljudima sad u minodomskim uvjetima. I oni se jako trude i jako vode brige, bar ja tako mislim s moje gledišta, o svojim članovima, o svojim invalidima i tako dalje. Tako su članovi HVIDRA i dalje angažirani u pomaganju kako svojoj zajednici, tako i drugima, čineći cjelokupno društvo boljim. U kompleksu Novih dvora u Zaprešićkoj Vršilnici održana je završna konferencija projekta Veleučilišta Baltazar Adam Krčalić i grada Zaprešića praksom do veće zapošljivosti, obrazovanje temeljeno na iskustvu. Provedbom projekta, među ostalima, je unapređena stručna praksa na svim studijima Veleučilišta Baltazar. Rezultatom provođenja projekta praksom do veće zapošljivosti, terenska nastava uvedena je u sve studijske programe Veleučilišta Baltazar Adam Krčelić. Unaprijeđen je i rad karijernog centra u razvoju kompetencija studenata. Gdje je u principu nakon ovog projekta ostao lijepi spoj gospodarstva i veleučilišta. Sudionici su i nastavnici, i studenti, i poslodavci. Jačanje kompetencija, unapređenje njihovih kvalifikacija za tržište rada. Jako sam sretan i zadovoljan što evo nakon gotovo 3 godine smo priveli kraju projekat praksom do veće zapošljivosti, gdje je gotovo 2,8 miliona kuna je utrošeno zapravo u poboljšanje uvjeta prakse za naše studente. Mi smo prije svega, naravno, stručno veleučilište. Projekt je ostvaren tijekom 3 godina i u ukupnom ga iznosu bespovratnim sredstvima financira Europski socijalni fond. Vrijednost mu je 380.755 € i 75 centa, te je to još jedan dobar dio sredstava koje grad Zaprešić ulaže u razvojne projekte. Kada se to radi u obrazovanju, je rekao bih u veleučilišnim i učilišnim projektima, tada dobiva posebnu težinu. Ništa nije bolje za razvoj neke sredine nego sprega obrazovanja, korištenja prakse kao takove da bi nam nakon toga i gospodarski rezultati i život naš bio bolji. Od dječjeg vrtića do visokog obrazovanja grad Zaprešić pruža sve više mogućnosti. Kako kaže Turk, sve to da bismo kao društvo imali mnogobrojne pogodnosti. U tijeku su interventni radovi koje izvode Hrvatske vode na dijelu korita rijeke Krapine u Zaprešiću. Vrijednost planiranih radova s PDV-om iznosi nešto više od 460.000 €. Na potezu dugom 2 km nasipa rijeke Krapine u Zaprešiću provode se radovi na sanaciji erozija i vraćanja funkcionalnog stanja. Svrha sanacije je uspostava obrane od poplava na području Zagrebačke županije. Radovi se odvijaju u smislu sanacije hitnih i erozija i hitnih intervencija koje su financiranje iz europskih fondova solidarnosti. Ovo je radovi koji su ovdje u tijeku, to je na području grada Zaprešića. Planirani radovi su do kraja 5. mjeseca, ali s vidljivom ovom dinamikom to će biti puno prije završeno. Mogu reći da ovi radovi financirani iz europskih fondova su ukupno iznose 7 miliona €, samo na grad Zaprešić trenutno će biti potrošeno negdje oko 460.000 €. Trenutačno traje nasipavanje samog nasipa kako bi se ojačao, te kako se ne bi ugrozio ostatak protupoplavne infrastrukture. Znači, ovi radovi se odvijaju kao vraćanje u prvobitno stanje sa utvrđivanjem obale da se dalje ne bi ugrožavala postojeća infrastruktura. Radovi su bili potrebni i to hitni zbog erozija koje su ugrožavale funkcionalnost obrane od poplave područja grada Zaprešića i lijeve i desne obale, zato su ovi radovi u smislu hitnih intervencija. Radovi su financirani iz Fonda solidarnosti Europske unije, koje je na raspolaganju za sanaciju šteta nastalih potresom na području grada Zagreba, Krapinsko-Zagorske i Zagrebačke županije. Planirani radovi su ovih 2 km od mosta do mosta, a ukoliko se Fond solidarnosti bude mogao proširiti, radovi će se i nastaviti po potrebi i dole prema željezničkoj pruzi.
Vrijednost planiranih radova iznosi nešto više od 460 tisuća eura s PDV-om, dok ukupni iznos odobren iz Fonda solidarnosti iznosi nešto više od 7 milijuna i 800 tisuća eura. Ogranak Matice Hrvatske u Zaprešiću priredio je obilježavanje 450. obljetnice Seljačke bune. Zahvaljujući velikom zalaganju fotokino-video kluba Zaprešić, pritom je filmom Anno Domini, mural Ivana Čedomira Ostreša i Dragutina Grgasa Belog spašen od zaborava. U nastavku doznajte o čemu se radi. U Vršilnici je otvorena po mnogo čemu posebna izložba posvećena 450. obljetnici Seljačke bune. Autor Ivan Čedomir Ostreš otvorio ju je u svom stilu u majici di si bio 1573. godine. Onda ćemo večeras proglasiti izložbu službeno otvorenom i zaželjeti vam da sve bune ostanu u prošlosti, a u sadašnjosti i budućnosti među vama i u vama neka bude mir. Hvala vam što ste. Dosta su bile nesretne okolnosti, a sad će se moj Beli malo promiškoliti u grobu. Naime, na neki način kao reinkarnaciju prekrasnog murala koji su Čedo i Dragutin Grgas Beli naslikali prije 50 godina, Čedo je sad napravio triptih motiva Seljačke bune. On je uvijek zakuhao tu kašu, ja sam više kusao, a sad sam ja kusam kaj zakuham. Mural je desetljećima propadao iza velike zavjese u Zaprešićkom pučkom otvorenom učilištu uslijed nesretnih i političkih, ali i društvenih okolnosti. Ovo je nije onak kak sam si ja zamislio, nema više ni vremena ni snage i sve nekak s godinama se usporava. Revoltiran odnosom nadležnih, Beli je mural oštetio bijelom bojom. Danas, nakon 50 godina, i taj je čin postao dijelom slike te šalje jaku poruku. Kako kaže Čedo, na neki način ova je izložba sprovod muralu koji je nastradao u potresu. Ja velim Čedo, onda Čedo. I on je, nema drugog ko bi mogao to tako ekspresivno, snažno reći kako je to on i ovim izložcima, ali i svemu, on je to sve iskombinirao, kak bi taj triptih izgledal. Stvarno je to bilo impresivno, jako. Na otvorenju su nastupili Max Teatar i Jadran Grubišić. Posjetitelji samu izložbu u Vršilnici mogu razgledati od 15 do 17 sati do 27. veljače. Kao što možemo i vidjeti, zaista je ponovo prelijepo večeras u Vršilnici. Da, i mi prije svega organizacije Matice Hrvatske ovdje iz Zaprešića organiziramo obilježavanje 450 godina Seljačke bune. Ogranak Matice Hrvatske u Zaprešiću organizirao je jednu posebnu večer. Je, organizirao je zbilju posebnu večer jer cijela Hrvatska, pogotovo ovaj naš kraj, obilježava 450 godina Seljačke bune. Ali mi uz to imamo još nešto, a to je 50 godina od stvaranja prekrasnog murala. Sjećanje na mural oživio je i vrlo upečatljiv film. Oh.
Puna vršilnica pokazala je koliko Zaprešić cijeni i voli Čedu i Belog. Male maškare iz dječjeg vrtića Maslačak i ove godine posjetile su gradsku upravu. Mališani su se dobro zabavili u društvu gradonačelnika, kojim su na njemačkom jeziku iznijeli svoje želje i primjedbe. Polaznici njemačke grupe iz dječjeg vrtića Maslačak ispunili su gradsku upravu raznolikim maskama te pjesmom i veseljem. Harry Potter za danas. Spider-Man. Spider-Man. A kaj si ti? Kostur. Kostur. Je vam, ko vam je pomogao napraviti maske? Ovu masku zapravo nisam radio doma, nego mi je teta kupila još u Abu Dhabiju. U Abu Dhabiju? Da. Gdje je Abu Dhabiju? To je još tamo daleko jako od Hrvatske. Nije bilo bliže ništa? Da. Kaj si ti? Lav. Lav? Kako se lav zove? Tika. Hoćete doći poslije na pašnik na Trgić? Može, da. Da. Evo reci ti. Ariel. Ti si Ariela, a ti si? Sirena. A imate isto oblekicu? Da. Da. Znači ti si Sirena, Ariela i Sirena u stvari? Da. Da. Kaj si ti? Ja sam Pepeljuga. Pepeljuga, ti? Iste Pepeljuga, ona je samo snježna Pepeljuga. Mališani su gradonačelnika obradovali pjesmom na njemačkom jeziku, a on je njih razveselio slatkišima. Uvijek je lijepo kad su mladi, a napose ovi naši najmlađi, koji su uvijek u svemu zapravo iskreni. I svake godine za Fašnik, evo, ovdje se družimo. Imali su zaista lijepi program, i malo na njemačkom, malo na engleskom, dakle u Europi smo. Veselimo se tome što ćemo evo za novu sezonu upisa vrtić imati još jedan novi objekat našeg dječjeg vrtića za 200 mjesta otvoren. To je neki način i zaista potvrda našeg ulaganja u naše najmlađe, a imali što ljepše od dječje cike i dječjega smijeha. Evo, malo ste i progovorili s njima i pjevali, recitirali, vidio ste u formi, ali evo, klinci su rekli da čak imao i neki bi htjeli biti gradonačelnici. Da, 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 a to su zaista djeca koja su iskrena na tome i bilo je i veselo i lijepo, a zaista ko zna, možda netko i da. Maškare iz dječjeg vrtića Maslačak ipak su makar na jedan dan postali gradonačelnici i gradonačelnice te preuzeli vlast u gradskoj upravi. Happy, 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 clap your hands. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Temperatura će se u jutarnjim satima kretati oko 3 stupnja. Najviša dnevna u Zagrebu, Zaprešiću i Velikoj Gorici dosezat će 16, u Krapini 14 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želimo vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.